Dragi gledatelji, ja sam Mateja, a vi gledate još jedan Šibaj TV podcast. Moja današnja gošća je Ivana Sučić, pročelnica upravnog odjela za gospodarstvo, financije i društvene djelatnosti grada Drniša. Današnja tema je izrazito važan projekt za želi, odnosno projekt za žena u gradu Drnišu. Ivana, dobro mi došli. Dobar dan i vama. Hvala vam na poziv. Evo za početak, kako je projekt počeo? Pa dakle, projekt je počeo dakle, raspisivanjem javnog poziva od strane Ministarstva rada mirovinskog sustava obitelji i socijalne politike. Dakle, projekt je prijavljen u okviru poznatog poziva za želi. Dakle, riječ je o pozivu kojim se financira zapošljavanje teže zapošljive skupine, a to su žene starije od 50 godina, žene žrtve obiteljskog nasilja, izašle iz sustava socijalne skrbi, izašle iz zatvorskog sustava i sl. Dakle, Grad Rniš je samostalno prijavio taj projekt. Projekt je prijavljen na Valentino od 2018. godine. Gradonačelnik je nosio prijavu na Bajakovo na poštu da bi bili prvi i projekt je na kraju i dakle i potvrđen odnosno prihvaćen od strane upravljačkog i posredničkog tijela i ugovor je potpisan 2019. godine. Kroz projekt smo zaposlili 16 žena. Riječ je mahom o ženama starijim od 50 godina. One su zaposlene na 24 mjeseca. Ugovor o radu im je istekao sad ove godine, 31. svibnja. E, također smo kroz projekt planirali i zaposlili smo jednu projektnu asistenticu, dakle mladu ženu kojoj smo pružili e, mogućnost da stekne iskustvo rada na projektima i ovaj, i kroz projekt smo osigurali skrb o 80 korisnika s područja grada Drniša koji su eto imali na raspolaganju 24 mjeseca e, skrb od strane e, naših zaposlenih žena a to je posebno bilo važno u ovoj situaciji pandemije koronavirusom, s obzirom da znamo i sami da su bile ograničene i posjete i kretanja ovaj, tijekom pandemije, ovaj, a naše žene su čitavo vrijeme dakle, te pandemije pod strogim epidemiološkim mjerama posjećivale svoje korisnike normalno do kućnih vrata, ali cijelo to vrijeme su dakle naši korisnici imali skrb i pomoć dakle u dostavi namirnica, lijekova i sl. Što je zapravo i najvažnije. Da. E, recite mi evo sad s odmakom je li u konačnici ostvaren zapravo glavni cilj projekta? E, je, glavni cilj je dakle eto upravo to zapošljivost dakle, tih teže zapošljivih skupina i ovaj, njihova integracija jel, u socijalni, e, u socijalni život općenito i dakle to je ostvareno kao što sam rekla zaposleno je 16 žena one su stekle određeni stupanj obrazovanja s obzirom da je tu među tim ženama bilo i žena sa bez završene osnovne škole Aha. mi smo znači tim ženama omogućili onaj završetak osnovnoškolskog obrazovanja i sticanje, sticanje određenih kvalifikacija znači te žene su ovisno o svojim željama, potrebama, dakle mogle i birati al koji će koji će stupa, od, koju će ovaj struku dakle izabrati za dokvalifikaciju odnosno obrazovanje tako da su one izabrale dio njih je izabrao geronto domaćice dio zlastičarke, dio kuharice od, one su također prošle i stručnu praksu E, dakle gerontodomačice su prošle u domu za umirovljenike u Oklaju i to kvalitetnu e, stručnu praksu, a posebno su bile zadovoljne naše kuharice i slastičarke kojima smo dakle u suradnji sa Pučkim učilištem Šibenik i e, restoranom Atrium ovaj, osigurali praksu u samom restoranu Atrium kakvi su rezultati e, što nas sve kažu krajnji korisnici ipak su oni tu zapravo isto su važni kao i vjerontodomaćica pa da krajnji korisnici su jako zadovoljni normalno s obzirom da recimo drniško područje je veliko područje preko 300 ovaj ovih kilometara kvadratnih obuhvaća i to je uglavnom staračko stanovništvo dakle riječ je o ruralnom području dakle obično djeca ne žive s tim ljudima i tako to dođu vikendom ili jedanput put mjesečno i slično a ovako su oni imali ovaj svakodnevnu skrb odnosno svakodnevni obilazak od strane dakle svoje gospođe koja je bila određena za njih E, njima će to zasigurno sada nedostajati premda nekoliko udruga na području drniša provodi ovaj projekt iz druge faze e, i evo za kraj kakva je budućnost ovog projekta pa dakle mi smo pripremili projekt za prijavu na drugu fazu ovog poziva s obzirom da je u veljače 2020. godine raspisana, dakle, raspisan fa javni poziv za podnošenje projektnih prijedloga iz druge faze projekta za želi. Međutim, kako smo kasno dakle, mi potpisali ugovor, ne našom krivicom, nego dakle krivicom li, posredničkog tijela, Ovaj mi nismo imali pravo na prijavu nego tek četiri mjeseca prije završetka našeg projekta to je znači s obzirom da nam projekt završava sada 17. srpnja znači prije 17. ožujka nismo imali pravo na prijavu međutim od ožujka taj poziv više nije bio otvoren. Dva puta su bile odgode do 30. travnja pa do 30. svibnja. Zadnji datum je dakle bio 30. svibnja da će se tada otvoriti. Međutim, 30. svibnja je došla dakle, obavijest da je taj poziv konačno i zatvoren i da nema više mogućnosti prijave. Prema nekim najavama dakle, i prema svim ovim smjernicama iz novog operativnog razdoblja. U najavi je i nekakva treća faza. Ja se nadam da će biti ti natječaji otvoreni što prije i mi smo spremni dakle, i čekamo nove natječaje na koje ćemo prijaviti slične ili iste projekte. nadamo se novim natječajima i želimo naravno puno sreće. Hvala vam.